županicama i županima, bit će upravo ovdje u Karlovcu i zahvaljujem županici na pozivu. I moram reći da je ta praznina koja godinama postojala, na tom upozorio uz Darijana Marušića, njegov prethodnik Goran Pao, koji je drugi niz. Također, prenosim vam i pozdrav još jedne ministrice iz ove županije, Nikoline Brnjac, koja je jedan mikro i male i srednje poduzetnike, i poljoprivrednike, i ribare, i umirovljenike, socijalno ugrožene sa transferima, kako bi ljudi ostali na površini u okolnostima koje nisu jednostavne i za koje nema nitko, nažalost, jasnu sliku koliko će trajati. I zato za Europu, za svijet i naravno za Hrvatsku i tu očekujem da u partnerstvu tražimo rješenja koja će omogućiti gospodinu Aladroviću i očekujem njihov novih ministara predan rad na programu Vlade u razvoju.